Još jedan derbi je pred nama. Vojvodina tradicionalno veliki tim u Srbiji, a i na prostorima bivše Jugoslavije. E, pamtim taj tim, uvijek su igrali dopadljiv nogomet i bili su simpatični e, zbog svojih dresova specifičnih, a i sjećam se kad su bili prvaci bivše države pred kraj e, države. E, igrali su zaista sjajan nogomet tada. E, što se tiče derbija mi nastavljamo zapravo tamo gdje smo stali prošlog vikenda, e, mi smo drugo poluvrijeme pokazali kako želimo igrati i to je bilo dobro i želimo nastaviti e, protiv vojvodine u tom smjeru i na, na tim, na tim e, e, krilima kako smo završili utakmicu sa Spartakom, unatoč tome što nismo uspjeli postići pogodak, drugo polo vrijeme je bilo jako dobro. Pa bit će teška utakmica složena, to je jako kvalitetna ekipa, kvalitetan protivnik. Očekujemo derbi, Ova, imali smo cijelu nedlju da se spremamo, evo još dva dana, tako da daćemo sve od sebe da ostvarimo pozitivan rezultat. Jasno je da jučerašnja utakmica e, je napravila svoje na igračima Vojvodine ali njihov stručni štab to zna i oni znaju u kojoj se situaciji nalaze i definitivno će oni pokušati napraviti sve da se što bolje regeneriraju i što prije da to naprave. Ne možemo računati na njihov umor jer jedina istina u nogometu se piše na zelenom terenu. Tako da mi se moramo pripremiti i ući u tu utakmicu kao da je sve normalno, a ne računati na te, na te stvari. Sigurno da može i sigurno da će to biti jedna od naših prednosti na ovoj utakmici. To što će oni biti umorni i sigurno će morati da vrše određene rotacije. Ali opet to je futbal i 90 minuta traje utakmica, tako da sve je moguće.